Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite nove vijesti televizije Jadran, iz njih izdvajamo sljedeće. Udruga Blokirani prosvjedovala na Markovu trgu. Dožupan Šošić o ekonomskoj politici Hrvatske, nije sve izgubljeno, ali potrebni su drastični zaokreti. Splitski školarci dobili nagrade za očuvanje okoliša. Hajduk izgubio od Splita, Vučević ponudio ostavku. Udruga Blokirani organizirala je mirni prosvjed na Markovom trgu. Obzirom koliko je hrvatskih građana u blokadi, odaziv na prosvjed i nije bio zadovoljavajući. Udruga predstavlja 300.000 građana, čiji su računi blokirani duže od 3 godine. U međuvremenu u Hrvatskoj je nestalo 200.000 radnih mjesta. Osim 320.000 blokiranih, BDP u visini 80%, do kraja godine biti će 100%, 200.000 zauvijek ugašenih radnih mjesta. Želimo ukazati da ako ova vlast, buduća vlast, koja god vlast, ne pokrene nešto, mi imamo situaciju da će 300.000 ljudi plus njihove obitelji, 900.000 ljudi, biti zauvijek blokirani. Vlast se priprema na status apsolutnog siromaštva u Hrvatskoj kroz otvaranja pučkih kuhinja, socijalnih samoposluga, a u stvari zakone ne donosi na način da od blokade. U udruzi smatraju kako je glavna odgovornost za ovo stanje na adresi hrvatske vlade, ali naglašavaju kako prosvjedom nemaju namjeru rušiti vladu, niti pojedine ministre. Kako komentirate da nije niko došao, je skoro niko na prosvjed? Mi nismo pozvali. Koliko je blokirano? Ovo je simboličan performans, nije prosvjed masovan. Ja kao organizatora, vjerujem ni vi, ne bi preuzeli odgovornost za veliki broj ljudi. Mi jesmo poslali javno. Čekaj, performans je. Ja mislim da u Hrvatskoj ne znate od koga ćete prije umreti, od političara ili od naroda. Znači, navikli smo na loše. Spremni smo na još lošije. Malo je ljudi koji će se hrabro, interesno suprotstaviti sustavu. Očekuje se čudotvorna rješenja. Ono što želim istaknuti da nas kao udrugu razlikuje je da mi apeliramo na razum. Znači, ne titramo pro i kontra. Prosvjednicima se pridružuje prvi čovjek branitelja iz Savske, Đuro Glogoški, ali i čelnik sindikata Prometa Mijat Stanić, koji je prokomentirao najnoviju odluku Ustavnog suda glede raspisivanja referenduma o koncesioniranju autocesta. Ustavni sud je donio takvu odluku da je zabranio referendum, ali je zabranio i koncesiju. Inicijativa Ne damo naše autoceste ovom akcijom postigla svoj trenutni cilj, a to je da je zabranjeno davati autoceste u koncesiju, jer u obrazloženju odluke Ustavnog suda stoji da se vlada odbacivanjem koncesije iz razloga koje je navela, a to je opasnost od pada koncesije na referendumu, da se obvezala da bez referenduma neće moći provesti koncesiju, a također Ustavni sud je vladu obvezao da ne može provesti ni neki drugi sličan pravni posao. Mi varijantu B, odnosno prodaje autoceste, smatramo sličnim pravnim poslom. Što se tiče B varijante, to je sličan pravni posao i tumačeći odluku Ustavnog suda možemo iščitati da je i ta varijanta B zapravo zabranjena bez referenduma ili bez posebnog zakona, a zapravo tu se radi o prodaji autocesta i to za vrlo niski iznos. Prodaje 51% vrijednosti autocesta, to je po trenutnim zakonima zabranjeno, znači trebalo bi se mijenjati određeni zakoni, a ukoliko bi se dogodio taj crni scenarij, to još gore rješenje, onda bi država eventualno uspjela dobiti negdje oko 1.200.000.000 eura, a 3 milijarde eura bi se prebacilo na teret građana direktno iz proračuna. Prijedlog sindikata je reprogram cjelokupnog duga. U situaciji prekomjernog deficita i borbe s recesijom kao i skorih parlamentarnih izbora, rješenje problema autocesta kao i blokiranih najvjerojatnije će dočekati iduće stanare s obje strane Markovog trga. Iako hrvatska vlada optimistično tvrdi kako je Hrvatska zagazila u ekonomski oporavak, ocjene Europske komisije nisu ni blizu pozitivne. Novi paket mjera zbog smanjenog deficita prema najavama uključuje smanjenje agencija, ali prije svega još malo cijeđenja gotovo presušenog izvora, džepa građana. Uhljebi mogu biti mirni. Najavom rezanja državnih agencija kao mjerom borbe protiv smanjenog deficita doći će do estetskih preraspodjela i rošada, ali svi bitni kadrovi u državnoj upravi će i dalje sisati svojih preko 25% proračunskih sredstava.
Manjak u proračunu opće države u 2014. godini iznosio je 18,8 milijardi kuna ili 5,7% bruto domaćeg proizvoda, dok je dug opće države dosegnuo 279,5 milijardi kuna, odnosno 85% BDP-a, pokazuju podaci iz izvješća o prekomjernom proračunskom manjku i razini duga opće države u Hrvatskoj. Iako Europska komisija kaže režite, hrvatska vlada čuje nametnite. Tako će umjesto štednje Milanović, Grčić i Lalovac potrebne 2 milijarde za smanjenje deficita namaknuti povećanjem trošarina za gorivo i duhanske proizvode. Ante Šošić, zamjenik župana Splitsko-dalmatinskog zadužen za gospodarska pitanja, smatra kako je krajnje vrijeme da se u Hrvatskoj promijeni politička klima. Mi jednostavno moramo državu drugačije oblikovati, voditi na skroz drugačiji način. Moramo mijenjati monetarnu politiku, fiskalni sustav je prekapacitiran. Znači, hrvatski porezni sustav je neodrživ, niz stvari se treba raditi u Hrvatskoj, dok se ne nađe neko hrabar i kaže da ne možemo plaćati ove rashode nerazvojne koje sada plaćamo, dok ne kažemo sebi da moramo mijenjati stvari u monetarnoj politici, dok ne kažemo sebi da ne možemo imati mirovine 36 milijardi, a prikup iz doprinosa 19 milijardi, dok ne kažemo sebi da ne možemo imati 1001 agenciju, dok ne kažemo sebi da javni sektor mora početi investirati nezavisno o tome što dugujemo javne tvrtke 68 milijardi kuna, dok ne kažemo sebi da institucije ne postoje radi toga samo da bi govorile šta treba raditi, nego da i naprave to što govore, do tada nećemo biti uspješni. Jedina gospodarska grana koja u Hrvatskoj koliko toliko funkcionira jest turizam, ali Šošić tvrdi kako BDP ne može ovisiti samo o toj industriji. Turizam kao industrija, na njom se ne može koncipirati ekonomski rast, ona je kolateralna industrija, ona koja održava sustav, rekao bih, u ravnoteži. Međutim, konvencionalne industrije su pred gašenjem u Hrvatskom, baš zbog toga što nemamo hrabrosti, reći jednom da više ovako ne možemo javnu potrošnju voditi. Hrvatska uskoro slavi drugu godišnjicu pristupa Europskoj uniji. Neprikosnoveni smo rekorderi po količini neiskorištenih sredstava iz europskih fondova i jedina smo članica koja kroz obveznu članarinu više novca daje Uniji nego od nje koristi. Šošić upravo tu vidi propuštene prilike. Imamo veliku financijsku snagu iz europskih fondova koju nažalost nedovoljno koristimo jer matična supstanca nije osigurana za predfinanciranje projekata i sufinanciranje. Nešto smo sad pokušali, izvoze se malo oporavio nekih 11%, ali zavisnost o uvozu je gotovo na 60%, nismo još dosegli brojku 60% pokrivenosti uvoza izvoza, prema tome čekaju nas muke, ali te muke mogu se rješavati samo ako budemo hrabri i ako kažemo sebi da moramo početi konačno raditi i razmišljati svojom glavom, niko nas sa strane ništa pokloniti neće. Ipak optimizam ne napušta zamjenika župana. Vjeruje kako je gospodarski oporavak moguć, ali uz velike zaokrete. Vlada je u izbornoj godini i balansirati između zahtjeva Europske komisije i kampanje bit će krajnje nezahvalno. Tri su opcije: suprotstaviti se Europskoj uniji, zamjeriti se narodu ili rezati u javnoj upravi. Sudeći po dosadašnjem iskustvu, našoj vladi je opcija samo jedna. 22. travnja u svijetu se spominje kao Dan planeta Zemlje. Već 25 godina više od milijardu ljudi tog dana i uoči tog dana raznim manifestacijama udružuje se u najveći civilni pokret na svijetu. Tom prilikom održana je svečanost dodjele nagrada školama i učenicima sudionicima natjecanja prije i poslije, učenici za Dan planeta Zemlje 2015. u prostorijama Splitske čistoće. Natjecanje se provodi već četvrtu godinu za redom. Podijeljeno je u dvije kategorije, za učenike od 1. do 4. razreda te za učenike od 5. do 8. razreda, s ciljem podizanja razine svijesti o problemu otpada u okolišu te promocije odgovornog postupanja s otpadom na principu smanji, ponovno koristi i recikliraj. Cilj natjecanja je da oni osmisle nekakvu promjenu u svom okolišu ili oko škole ili u školi, u svom kotaru i da naprave nešto korisno. E sad, tu je bilo različitih projekata. Imali smo sve ukupno 7 škola i 9 projekata. Ove godine najaktivnija nam je škola Skalice, ali imali smo dakle i osnovne škole poput Mejaša, nakon toga Gripe, Manuš, Sučidar i Visoka. Tako da to je to. Oni su pripremali projekte koji su više išli na to da zaštite nekako taj svoj okoliš. Sve ukupno 263 učenika, nije mala stvar.
Prvoplasirani razredi iz obje kategorije nagrađeni su zelenim izletom pod edukativnim vodstvom Udruge Sunce, a drugoplasirani razredi nagrađeni su zelenim izletom na području gdje se nalazi nagrađena škola. Prvu nagradu je dobila škola Mejaši, a drugu nagradu osnovna škola Skalice. Dobili smo nagradu izlet na naš Marjan i jako nam puno znači. Mi godinama se odazivamo ovim eko akcijama i sada je to naš rad je prepoznat. Posebno se djeca vesele, uložili su dosta truda, akcija je naša prikupljanja otpada trajala i više od 2 mjeseca, da bi na kraju u stvari ukrasili našu školu tim našim uratkom. Pod sloganom želimo čisto more i plaže bez odbačene ambalaže. Udruga Sunce u suradnji s komunalnim poduzećem Čistoća Split promovira podizanje svijesti o važnosti brige za okolište, odgovornog stvaranja i postupanja s otpadom izravno prezentacijom kompostiranja kao idealnog načina za zbrinjavanje biootpada, prezentacijom plakata, letaka i ostalog promotivnog materijala o principima odgovornog gospodarenja otpadom te o načinima odgovornog postupanja s različitim vrstama otpada. To smo evo primijetili zadnjih godina, nekako je i lakše sa djecom raditi na podizanju te ekološke svijesti jer oni na neki način lakše prihvaćaju nove ideje, nove izazove, pogotovo kada je u pitanju evo, to odvojeno prikupljanje otpada, a nadamo se da će i stariji, dakle svi mi na neki način prihvatiti ovakve ideje koje nama mladi predlažu i kako bi što manje otpada bilo ne samo na odlagalištu nego i okolišu. Svjetsko obilježavanje Dana planeta Zemlje započelo je 1990. godine. Te godine je preko 200 milijuna ljudi sudjelovalo u različitim manifestacijama, a danas se Dan planeta Zemlje obilježava u više od 190 država svijeta. Procjenjuje se kako svake godine Dan planeta Zemlje različitim aktivnostima obilježava preko milijarda ljudi, što znači da je ova manifestacija najveći civilni pokret na svijetu. Splitski osnovnoškolci su je obilježili na svoj način, a nadaju se kako će im se iduće godine pridružiti još veći broj vršnjaka. Radnički nogometni klub Split je u gradskom derbiju pobijedio Hajduka i plasirao se u finale kupa. Negledljiva utakmica nije dala mnogo materijala novinarima, no zato jesu događaji nakon nje. Negledljiva utakmica bez trke, dinamike, truda i prilika riješena je nepostojećim 11-tercem. Split je pobijedio gradskog rivala 3-11-tercem u posljednje 3 utakmice. No suđenje je Hajduku najmanji problem. Stanko Poklepović je nakon zimskih priprema od Tudora preuzeo nespremnu i neuigranu momčad s kojom je postao najgori klub ovog proljeća. Špacu je naslijedio Goran Vučević koji se iz ureda spustio na klupu, ali je prvo poražen protiv Rijeke, a onda i u najvažnijoj utakmici sezone posljednjem vlaku za dohvat Europe protiv Splita u polufinalu Hrvatskog kupa. Vučević je ponudio ostavku, a ukoliko je uprava prihvati, Hajduk bi trebao dobiti 4. trenera u ovoj sezoni. Nakon zaista sterilne predstave Hajdukovaca, Torcida je izgubila strpljenje. Nakon uvredljivih skandiranja i pozivanja na skidanje dresova, pokušali su se probiti na travnjak i pojasniti nešto igračima. Četvorici je to i pošlo za rukom, no brza reakcija specijalaca je spriječila veće incidente. Detekcija krivaca za zaista sramotne predstave nedostojne bijelog dresa je složen problem. Treneri, kao po pravilu, prvi padaju, no krivica definitivno nije samo na njima. Legija isluženih i nedoraslih stranaca potpomognuta tek pokojim mladićem kako bi uprava mogla opravdati projekt forsiranja mladih, promašaj je svih, od Brbića do Vučevića. Klubska strategija svela se na sumanuto besplatno dovođenje nepoznatih igrača iz nogometno-egzotičnih zemalja koji su u Hajduk došli pokupiti talog s dna blagajne. Hajduk bez Europe ide na dušu i igračima i trenerima i upravi, ali i splitskoj gradskoj vlasti. Da, Željko Kerum je iz gradonačelničke fotelje predao vlast našem Hajduku. Danas Baldasar potpuno legitimno može reći tražili su slobodu, dali smo im je, stanje nema veze s nama. No grad je i dalje većinski vlasnik, a vlasnik o svojoj imovini mora voditi računa. No ono što je najporaznije u Hajdukovoj priči koja, budimo realni, svakog dana sve više juri prema tragičnom kraju, jesu potpuni gubitak kulta Hajduka i bilog dresa. Taj kult se štuje još jedino na tribinama i s potpunim pravom torcidaši traže od nejakih, neodlučnih, nespremnih, nezainteresiranih manekena, frizura i tetovaža skidanje dresa. Stari poznavatelji nogometa pričaju kako je nekoć davno Hajdukov protivnik izgubio čim bi Velebit prošao. Oni koji se sjećaju takvog Hajduka sve manje. Danas i Istra na poljud dolazi najavljujući žetvu bodova.
Gubitkom kulta bijelog dresa izgubila se i čast igranja za Hajduk, koja je donedavno bila san svakog splitskog djeteta od trena kada prvi put nogom udari loptu. Danas, kada Hajduk nije ni sjena onog što je nekoć bio, prestiž bijelog dresa ne znači apsolutno ništa. Zato nije jedini krivac ni Vučević ni Brbić. Krivci su svi koji su od hrama Katalinićevog europskog Hajduka oteli kamenčić i od njega napravili današnju ruševinu. A njih je mnogo, previše. Na danas održanoj sjednici Dječjeg gradskog vijeća grada Splita odlučeno je kako će mali gradski vijećnici i svi osnovnoškolci sa splitskog područja iduću godinu provesti u provođenju projekta Mala splitska debata. Dječje gradsko vijeće grada Splita formirano je u sklopu akcije Gradovi prijatelji djece, globalne inicijative UNICEF-a s ciljem stvaranja gradova po mjeri djece. U osnovnoj školi Plokite u Splitu 27 učenika, predstavnika splitskih osnovnih škola, odradilo je svoju treću radnu sjednicu koja je započela radionicom Od ideje do projekta pod vodstvom školske pedagoginje osnovne škole Lučac. U principu su djeca dobila zadatak da razmisle o nekoj ideji, da na temelju onog što je pokazala analiza jedne ankete izvuku potrebe našeg grada. Pa su pronašli da je potreba za sigurnošću u prometu, prevencija ovisnosti, Split kao grad za prostor i igru, i mislim da je bilo škola kao sigurno, ugodno i poticajno okruženje. Voditeljica radionice bila je puna riječi hvale za mlade gradske vijećnike, istaknuvši kako su puni ideja i odrasli i itekako mogu učiti od njih. Ja sam uvjerenja da djecu moramo uvijek imati blizu sebe da bi svi mi zadržali tu kreativnost i ono dijete u sebi, jer su oni početak jedne nove priče. Predsjednica koordinacijskog odbora grada Splita u akciji Gradovi i općine prijatelji djece Anđelka Visković naglasila je kako je suradnja gradske vlasti s djecom izrazito važna. Pa ona je od osobite važnosti. Kao grad prijatelj djece trebamo razvijati dječje sudjelovanje u životu grada, a najljepši zapravo način je da djecu objedinjujemo kroz zajedničke projekte kojim će oni ukazati na ono što su prioriteti koji oni prepoznaju kao takve. Mi ćemo odrasli njih tehnički pratiti, a oni će biti naše vodilje u realizaciji onih prioriteta koji su bitni za djecu grada Splita. Prema riječima Visković, ravnatelji splitskih osmoljetki i roditelji djece od samog početka projekta bili su zainteresirani za ovakav oblik suradnje i podržali su djecu u njihovu radu. Odaziv škola je izuzetno lijep. Počeo je zapravo sa prvom pozitivnom reakcijom naših ravnateljica i ravnatelja. Nakon toga formiranje koordinacijskih timova u samim školama. I onda su djeca to sve skupa prihvatila. Prema tome ja se samo mogu zahvaliti svim našim splitskim osnovnim školama, svim ravnateljima, stručnim službama, svim našim nastavnicima, a posebice svoj djeci i roditeljima koji daju potporu ovim aktivnostima, jer ćemo na najljepši mogući način uistinu ujediniti našu djecu, dati im pravo da mogu reći svoje. Djeca su na održanoj sjednici birali između tri teme, a kao najvažniji projekt kojim će se baviti tijekom iduće školske godine, odabrali su malu debatnu školu. I to je tema koja će se odrađivati u svim splitskim školama. Ta tema će obuhvatiti svih 15.000 učenika naših splitskih škola. I ono što je bitno, u isto vrijeme sva će splitska djeca zapravo se baviti istom problematikom. Uvijek je to problematika koju naše stručne službe prepoznaju kao interesantne. Sad ćemo po prvi puta biti u situaciji da, evo, nakon dječje konvencije o kojoj smo radili prošle godine u 10. mjesecu, ponovo svu djecu objedinjujemo u istom projektu. Predsjednica Dječjeg gradskog vijeća pojasnila je o kojim bi to temama mali vijećnici mogli raspravljati u okviru male debatne škole. Ako ćemo govoriti već o vijeću, onda bi mogli pričati o dječjim pravima. Kako se djeca osjećaju u školama. U školi sam više mislila na razini nastave, na primjer pričati o kad imamo temu na povijesti, da li je, rekla sam, Napoleon bio najbolji osvajač u to vrijeme, hrvatski, da li je Marko Marulić stvarno bio otac hrvatske književnosti. Tako da se sve može to napraviti na razini škole, grada i tako dalje. Rezultati rada Dječjeg gradskog vijeća bit će prezentirani i gradonačelniku grada Splita Ivi Baldasaru, koji će onda pokušati pronaći načine kako može pomoći djeci pri finalizaciji projekata koje oni prepoznaju kao bitne. A Solinjani su jučer proslavili blagdan Svetog Kaja. Svečano euharistijsko slavlje održano ispred crkvice Svetog Kaja predvodio je don Mladen Parlov, profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu, u koncelebraciji s don Nikolom Bodrožićem, župnikom župe Sveti Kajo, don Rankom Vidovićem, župnikom prasvetišta Gospe od Otoka i don Antom Matešanom, župnikom župe solinskih mučenika. Na samom početku misnog slavlja održana je tradicionalna procesija oko crkvice Svetog Kaja.
Kajo ili Gajo je bio 28. papa, nasljednik Eutihija. Početak pontifikata bio mu je 283. godine, a stolovao je sve do 296. kada je umro mučeničkom smrću. Papa Kajo rođen je u Saloni, današnjem Solinu, u tadašnjoj rimskoj provinciji Dalmacija. Papinska kronika Liber Pontificalis navodi kako mu je car Dioklecijan bio ujak. Podnio je mučeničku smrt o kojoj se ne zna gotovo ništa, ali ne po nalogu Dioklecijana. Pokopan je na Kalistovu groblju u Rimu. Franjevačka provincija u Dalmaciji zvala se po njemu do 1743. godine, kada je preimenovana u provinciju Presvetog Otkupitelja. O svetom Kaju nema puno povijesnih podataka. Ne znamo tko su mu bili roditelji i gdje se školovao, ali znamo kako je rođen tu, na ovom prostoru, u Saloni, i možemo se hvaliti njime jer dijelimo istu duhovnu baštinu. Na neki način smo duhovna djeca Kaja i drugih koji su ovdje na ovom prostoru primili baklju vjere, zapalili je i prenosili je dalje. Mi pripadamo Kaju, a Kajo pripada nama, poručio je s oltara don Mladen Parlov pokušavajući dati odgovor na pitanje tko je bio sveti Kajo, kako je smrt podnio i koja je njegova uloga bila. Svećano misno slavlje uveličali su svojim prisustvom i čuvari Kristova groba, koji su posebno razveselili najmlađe Solinjane. Mandolinski orkestar Sanctus Domnio ove godine predstavljao je grad Split i Republiku Hrvatsku na prestižnom međunarodnom natjecanju mandolinista Giacomo Sartori u Italiji i osvojio vrijedne nagrade. Tim povodom primio ih je splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja. Primanje je započelo uistinu sjajnim glazbenim uvodom najboljeg mandolinskog društva u cijeloj Europi. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja ponosan je na uspjeh koji je društvo ostvarilo u europskim razmjerima i taj uspjeh vidi kao vrijednu prezentaciju kako grada Splita, tako i cijele županije Splitsko-dalmatinske, ali i Republike Hrvatske. Svojim trudom, radom, svojom umjetnošću na jedan način prezentiraju i naš Split, i našu županiju, i našu domovinu. Čuo sam i jedan sjajan podatak gospodina predsjednika da su tada 1991. godine prilikom priznanja bili kod svetog oca Ivana Pavla na prijemu, što rječito govori znači o kvaliteti ovog društva, rekao bih posvećenog, a to i proizlazi iz njihovog imena, posvećeno svetog Dujka, našem zaštitniku. Predsjednik Gradskog mandolinskog društva Pavle Sviličić rekao je kako je ovo priznanje svakako kruna njihova 25-godišnjeg rada i kontinuiteta, te naglasio kako bez pomoći Splitsko-dalmatinske županije društvo ne bi bilo u mogućnosti otputovati u Italiju, a samim time ni osvojiti vrijedne nagrade i predstaviti grad Split i Republiku Hrvatsku. Zato što ne bi bilo županije, praktički ne bi imali šanse otići uopće na to jedno natjecanje, s obzirom da je društvo funkcionira kao udruga i da je praktički na volonterskim nogama. Uspjeh ovog društva još je vrijedniji jer svoj prostor za vježbu zapravo nemaju. I dalje imamo problem prostora, problem, ajmo reći, nekakve nekulturnog dijaloga, ono kojeg ne možemo praktički ostvariti i preko kojeg u biti ne možemo doći do tog našeg, ajmo reći, željnog cilja koji je pred nama, a to je da dobijemo svoje vlastite prostorije, da nismo više podstanari, da ne seljakamo iz godine u godinu od mjesta do mjesta. Sviličić je pozvao i gradske vlasti da im barem kulturnim dijalogom daju priliku da se predstave i pokušaju iznjedriti taj svoj cilj do kraja. Prema njegovim riječima, svi pregovori do sad su bili na razini rekla-kazala, a financijska podrška društvu od strane grada svake godine sve je manja. To je već 25 godina pokušavamo ostvariti taj, ajmo reći, cilj. Ono, zadnjih godina je, ajmo reći, ono, odsjedio nam se i ajmo reći, nekakva donacija grada koju smo uredno prijašnjih godina dobivali, to se u zadnjih jedno, recimo, 5-6 godina se toliko srozalo da praktički ove godine nismo dobili ni kune. Upoznavši se s problemom društva, župan Ževrnja naglasio je kako će županija i u budućnosti financijski pomagati društvo, a u suradnji s gradom pokušat će pronaći i adekvatan prostor za njihovo djelovanje i rad. Mi kao županija i u buduće ćemo nastojati poduprijeti koliko nam god to naše financijske mogućnosti budu dopuštale. Čuli smo i o velikom problemu nedostatak adekvatnog prostora za druženje, odnosno za vježbe, za održavanje znači njihovih sastanaka. Također i u tom dijelu ćemo nastojati pomoći u suradnji s gradom Splitom da imaju nekakav adekvatan prostor. Hoće li društvo dobiti svoje prostorije gdje će konačno moći neometano vježbati i izložiti sve vrijedne nagrade osvojene u proteklih 25 godina koliko djeluje
djeluju, tek ostaje za vidjeti. Sigurno je jedino kako od ostvarivanja tog svog cilja i sna neće odustati. Zamjenici kaštelanskog gradonačelnika Mili Novak i Zoran Bonacin uz pročelnicu društvenih djelatnosti Sandru Zokić primili su učenike na razmjeni iz školskog centra grada prijatelja Lindlar, koji su boravili u Kaštelima kao gosti srednje škole Braće Radić. Učenici su bili smješteni u obiteljima gimnazijalaca s kojima se i ostvarila učenička razmjena. Tjedan zajedničkog druženja protekao je u zajedničkom boravku na nastavi i prigodnim radionicama, a učenici su posjetili Trogir, Split, Salonu i Klis da se stekne uvid u povijesno-kulturni krajolik. Ovo je 27. godina da učenici iz prijateljskog Lindlara stižu Kaštelima u posjet. Evo, kad prođe više od četvrt stoljeća, onda je zaista zadovoljstvo primiti već iduću generaciju, znači djeca od one generacije koja su praktički sprijateljili naša dva grada. To prijateljstvo je krenulo prvo na administrativnoj razini, a razvilo se preko kulturnih udruga, škola i ovakvom razmjenom su se stvorila mnoga prijateljstva i zaista nam je drago da su djeca iz Lindlara uživala ovih 7 dana i u Kaštelima i u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Cilj ovakve razmjene je upoznavanje s kulturnom raznolikosti domaćina i taj je cilj ostvaren, kao i stvaranje novih prijateljstava koji su potencijalni temelj za budućnost mladih, kazala je ravnateljica srednje škole Braće Radić Marija Kezele. Imali smo u tjedan dana interesantan program, radionice u školi, imali su puno izleta, upoznavanje s Kaštelima, sa našom županijom. Dosta su toga vidjeli, dosta naučili o našoj kulturi, povijesti, o prirodnim znamenitostima. Mislim da će dojmovi naših njemačkih gostiju biti iznimno ne znam koju bi riječ upotrebila, ali bit će sigurno zadovoljni po povratku svojim kućama. Njemci su oduševljeni Kaštelima, a profesorica Sabine je već 4. godinu na studentskoj razmjeni. Budući da sam dugo u ovoj razmjeni, program je svaki put vrlo sličan. Različito je to što uvijek dolaze novi učenici. Najvažnije je da se međusobno upoznaju i tako stvore nova, lijepa prijateljstva. Zamjenici su prisutnima uputili iskrenu dobrodošlicu te pohvalili ovakav oblik suradnje gradova prijatelja uz želje da se ovaj tip aktivnosti nastavi provoditi i u budućnosti u svrhu jačanja prijateljske povezanosti i razmjena iskustava na društvu. U prostorijama kulturnog centra Šolta održano je promotivno informativno predavanje Lak Škoji i Lider Mjera – iskustva i perspektive. Cilj promotivno informativnog predavanja Lak Škoji i Lider Mjera – iskustva i perspektive bio je predstavljanje mogućnosti lokalnog razvoja kroz provedbu Lider Mjere programa ruralnog razvoja u programskom razdoblju od 2014. do 2020. godine, a za čiju provedbu je predviđeno 3% ukupne alokacije programa ruralnog razvoja. Specifičnost Lider Mjere je mogućnost provedbe lokalnih projekata putem lokalnih akcijskih grupa, a sukladno lokalnoj razvojnoj strategiji i programu ruralnog razvoja, dok u odabiru projekata sudjeluju predstavnici javnog, civilnog i gospodarskog sektora iz područja LAG-a. Inicijativa za pokretanje LAG-a započela je u ožujku 2011. kada je osnovana lokalna akcijska grupa Hvar. Otok Vis LAG-u se pridružio 2013. godine kada ime promijenjeno u LAG Škoji, a općina Šolta pridružena je LAG-u u prosincu prošle godine. U Grohotama su stoga prezentirane mogućnosti financiranja projekata kroz Lider Mjeru, kao i prednosti koje donosi članstvo u LAG-u. Zadatak LAG-a jest izrada lokalnih razvojnih strategija te usmjeravanje i praćenje njihove provedbe, uključujući korištenje sredstava potpore. Osobitost ovog LAG-a je visoko vrijedna biološka raznolikost i prirodna baština, koja je radi svog međunarodnog značaja uvrštena u međunarodnu mrežu prirodne baštine Natura 2000. Područje obiluje mnogobrojnim arheološkim lokalitetima, vrijednim nalazištima i brojnim zaštićenim kulturnim dobrima. Najrazvijenije gospodarske grane su turizam i trgovina uz građevinarstvo i poslovanje nekretninama kao pratećim sektorima. U poljoprivredi, ribarstvu i prerađivačkoj industriji registrirano je 14% poduzeća. Predavače su ugostili načelnik općine Šolta Nikola Cecić-Karuzić, zastupnica u LAG-u Škoji Tihana Glavurtić te zamjenica načelnika Ina Begović. Prisjetimo se još jednom tema dana. Udruga Blokirani prosvjedovala na Markovu trgu.
Dožupan Šošić o ekonomskoj politici Hrvatske: nije sve izgubljeno, ali potrebni su drastični zaokreti. Splitski školarci dobili nagrade za očuvanje okoliša. Hajduk izgubio od Splita, Vučević ponudio ostavku. Poštovani gledatelji, vraćamo se uskoro u sport i vremensku prognozu. Ostanite s nama.